Gospod, hvala za ovo zajedništvo. Hvala ti što možemo živjeti u istini tvoje riječi, u istini tvoje žrtve koje si ti podnio za nas na križu. Hvala ti što ne moramo više biti opterećeni grijehom, jer si ti sav naš grijeh uklonio sa nas. Hvala ti, Oče, za to. Hvala ti u Isusovu ime. Neka su blagosloveni svi oni koji su ovdje sada prisutni, njihove obitelji, njihovi domovi. Neka su blagosloveni svi oni koji nisu sada ovdje prisutni, da ih čuvaš, Gospodine, i da čuvaš njihova srca u Isusovu ime. Amen. Amen. Izvolite sestra. Ko ima Bibliju, nek se posluži. Znači, ovako jedna stvar koju bi htio definitivno naglasiti, možeš ti sjesti. Definitivno naglasiti da mi nismo zajednica sekta i nismo zajednica koja je zatvorena zajednica. Znači, spasenje nije samo unutar ove zajednice, spasenje na svakom mjestu, na svakom čošku, svakom dijelu kugle zemaljske. Znači, ovi ljudi vani koji hodaju, ljudi misle da su to ljudi koji su nevjernici, koji nemaju spasenje, koji idu u smrt, koji idu u propast. Istina, oni idu u smrt, idu u propast. Ali samo iz jedne stvari. Zato što odbacuju istinu u Isusu Hristu. Samo radi toga idu u propast. Sve ono što su oni učinili i što smo mi počinili za svoga života, to je prije 2000 godina Isus odmah na križ. Znači, na nama nema nikakvog grijeha više, niti nas itko može osuditi zbog ičega što smo napravili, samo zbog jedne stvari, ako odbacimo njegovu istinu. Jednu napomenu koju bih dao, naravno ove emisije, to jest odnosno ove službe, idu i na internet, na YouTube. Htio bih napomenuti, mnogi kažu da imamo neke svoje Biblije, kao Jehovini svjedoci. Mi nismo Jehovini svjedoci, hvala Bogu na tome da nismo. No, međutim, ovu Bibliju koju ja držim u ruci, je Biblija iz kršćanske sadašnjosti, Bibliju koju koriste rimokatolički svećenici, Bonaventura Duda, poznati bibličar i rimokatolički fratar koji je prevodio ovu Bibliju, Jure Kaštelan, Jerko Kučak i Josip Tabak i rimokatolički književnici. Znači, čitamo iz Biblije koju koriste i rimokatolička crkva i Bibliju koju koristi čak i pravoslavna crkva. Znači, nema nikakve razlike. Mi smo nešto svoje uzeli i na svoj način. Jedna bitna činjenica je ta, po čemu se mi razlikujemo od tradicionalne crkve, što nama glava nije papa, ili kao kod pravoslavaca patrijarh, nama je glava Krist. Naravno da u svakoj zajednici, u svakoj crkvi postoji hijerarhija, kao što je Isus to i postavio. Rekao je, jedan postavio za apostole, proroke, evanđeliste, pastire i učitelje, da priprave svete za djelo službe Božje. Znači, nije postavio časne sestre, fratre, biskupe, nadbiskupe, velečasne i tako dalje. Jasno Biblija govori o tome. Mnogi ljudi danas tvrde Bibliju su pisali ljudi. Točno, ovu Bibliju su pisali ljudi. Ali ljudi koji su bili nadahnuti od Duha Svetoga. Ljudi koji su bili toliko inteligentniji i pametniji od nas. Ne da ja sada nekoga vrijeđam, na ovaj način čak i one koji će ovo gledati i pratiti, već su bili toliko inteligentni da i mi nismo niti dogležni. Zato ćemo započeti s današnjom jednom zanimljivom dijelom iz pisma Evanđelje po Marku, 3. poglavlje. Zašto ćemo dati tu započeti? Zato što je to jako bitno. Znate, jako bitno. Znači, 3. poglavlje u 30. stihu vidimo gdje kaže gdje govorahu nečistog duha ima. Zašto su rekli ima nečistog duha? Iz jednog osnovnog razloga, zato što je iscijeljivao, vraćao vid slijepcima, ljudi su prohodali, istjerivao je zle duhove i rekli su ima nečistoga duha. No međutim, 31. stih kad krenemo čitati prava obitelj Isusova. Pazite, mnogi danas kažu da Marija
je djevica bila koja je i ostala djevica. To je laž. Biblija kaže da je to laž. Biblija kaže da je Isus imao još braća i sestara i da Josip nije upoznao svoju ženu dok ona ne rodi sina Isusa. Upoznati u biblijskom terminu znači da nije imao s njom spolni odnos. Tek kad je rodila sina Isusa, on je imao s njom spolni odnos, tako da je još imao braća i sestara. Slušajte dalje. Od 31. stiha čitamo. Dođu tada braća i majka njegova i stojeći vani pošalju k njemu da ga pozovu. I mnoštvo sjedaše oko njega i rekoše mu, eno te vani majka tvoja i braća tvoja traže. Eno traže. Zašto su to naučili? Zato što su čuli da je od sinu Belzebula. Da ga dođu naučiti pamet. Pismo nam jasno govori da Marija, koja je znala o objavi anđela Gabriela, da će ona roditi spasitelja, da će Bog sam se utjeloviti u nju i doći na ovaj svijet. Marija koja je isto također kada je 3 dana su tražili gdje je Isus kad je imao 12 godina i na kraju su ga našli u hramu. I on je rekao pred njom, zar niste znali da treba biti u kući oca svojega? A zamijenski otac na zemlji mu je bio Josip. A on ipak treba u kući u svoj oca svojega biti. I onda svejedno dolazi da ga dovede pameti. Jel ga opsio Belzebul? Gdje je tu sada bezgrešnost? Gdje? Nema ga. Pazite sada dalje što Isus govori. I odgovori im Isus. Reče im, tko je moja majka i tko su moja braća? Ko su njegova majka i njegova braća? Pitat ću vas nešto. Što mislite, ko je moja majka, moj otac zemaljski, moja braća i moja sestra? Što mislite, ko su to? Oni koji ovdje sjede i slušaju riječ Božju. Ne oni koji su vani. Ne oni koji su vani žive u požudi svoga tijela, u razvratnosti budu, već kao oni koji sjede i vrše riječ Božju. To su moja majka i moja braća. To. Mnogi danas kažu, ja nemam vremena da dođem na službu. Vani pada kiša. Vani je snijeg. Vani je -20. A sad zamislite jednu bitnu činjenicu. Isus 3,5 godine hoda sa svojim učenicima i propovjeda okolo Kraljevstvo Božje, iscijeljujući i oslobađajući ljude, 3,5 godine. U te 3,5 godine oni su i po kiši, i po zimi, i po snijegu, i po vrelini, i po žegi hodali, spavali pod otvorenim nebom. A pazite ovo, pregazili su svijet. Nije bilo auta, nije bilo autobusa, nije bilo tramvaja, nije bilo bicikala. Ko je mogao jahat na magarcu, jaho je, ko je mogao na konju, ko je mogao na devid, ko je morao hodat hodove. Pogledajte apostola Pavla. On je pješke išao od grada do grada, od zemlje do zemlje. On je pješačio da bi pronio evanđelje. Mislite li da je on bio zarobljen? Da on bio super duhovan? Ne, braće i sestre. On je bio upravo među ljudima. Mislite li da je on živio od toga što je uzimao od ljudi iz njihovih džepova novce? Da bi živio? Jako to imao pravo. Ali što on kaže? Ja radim svojim rukama da ne padnem kome na tebe. Da bi bio primjer vama. Da bi bio primjer vama. To je on radio. I pregazio sve. I ko su njegova majka i njegova braća i njegove sestre bile? Ko? Ko? Ja znate imam brata. Zemaljskog brata, imam zemaljskog sestru. Imam i oca zemaljskog. Majku nemam, majka je umrla prije nekih 7-8 godina. Ali oni moja majka, moji brat i sestra su samo potivali. Zašto? Jer oni su potomci Adama. Potomci Adama. Mi nismo potomci Adama. Mi smo potomci Isusa Krista.
Jer on je drugi Adam koji je trebao doći. On je drugi Adam koji je trebao doći. Ali znate, služba je. Moji su me pozvali da idemo ovdje, moji su me pozvali da idemo ovdje. I znate kad mnogi kažu, Isus je nepravedan, kad kaže, ko se ne odreče svoga oca, svoje majke, svoje sestre, svoga brata, svoga muža, žene, svoje kuće, svoje njive, svoga djeteta, nije nedostojan. Nije on mislio doslovno se odreći svoje. Ne. Nego onaj koji stavlja te ljude na prvo mjesto ispred njih. Meni jednom jedna osoba, nebitno koja, me pitala, pa ja ti uopće ljubiš i voliš svoju obitelj. Ja sam toj osobi odgovorio, ako mi je Krist na prvom mjestu, onda ja iskreno ljubim svoju obitelj. Zašto iskreno ljubim svoju obitelj? Jer njegova ljubav teče kroz mene. Njegova ljubav teče kroz mene. Koliko puta ste u životu čuli da vam je neko rekao volim te? Stalo mi je. To su laži i to su priče. To nije ljubav. To nije ljubav. Koliko puta ste se našli u situaciji da vas neko nazove telefonom i da vam kaže, Bog prijatelju, kako si, šta ima? Jel ti treba šta pomoć? Kakva je situacija? Hoćemo se naći da vidim kako živiš? Jeste doživjeli tako put? Ili vas je neko uvijek nazvao kada vas nešto treba? Da učinite za njih. I ne to ljubav. Iskoristo ljubav. Ljubavi nema, iskoristo ljubav. Nema. Ko je majka moja i braća moja? I osvrnuvši se u okrug na one što su sjedili oko njega, pazite, oko njega, te reče, evo moje majke i braće moje, jer tko izvršava volju Božju, taj je brat moj i sestra moja i majka. Zapazite da u sva 4 evanđelja, uzmite si molim vas evanđelja, nemojte da vam bude teško, pročitajte sva 4 evanđelja. Nađite mi gdje je Isus i gdje Mariju nazvao svoju majku. A ja ću vam 2 mjesta pokazati gdje je nazvao samo ženu. Gdje je nazvao Mariju? A opet ta ista Marija u Lukinom evanđelju u hvalospjevu daje svoj hvalospjev i kaže slavim Boga svoga spasitelja. Slavim Boga svoga spasitelja. Ko je Bog spasitelj? Ko je Isus? Ko je Isus? Je li Isus riječ? Da. Je. Ajmo u Ivanu. Tako piše u Bibliji. Ajmo u Ivanovu evanđelju. Odnosno, kasnije govori da je Bog. Da, ali ajmo da vidimo šta kaže Ivanovu evanđelju. Pazite, apostol Ivan je bio osoba koja je imao doslovno, što? Doslovno je imao spoznaju Kristove ljubavi. Doslovno. Njega nije Bog ljubio više nego drugi. Ne. Već je on imao doslovno tu spoznaju. Pazite ovako, Ivanovo evanđelje, prvo poglavlje, od 1. stiha. U početku, što u početku? Kaže, bijaše riječ. Jer riječ bijaše u Boga i riječ bijaše, brate, bravo. Kako možemo ovo još na jedan način pročitati? U početku bijaše Krist i Krist bijaše u Boga i Krist bijaše Bog. Isti onaj Isus koji je prije 2000 godina hodao u tijelu po ovoj planeti Zemlji, isti taj Isus je na gori Sinaj svojom rukom, svojim prstom upisivao Božje zakone na kamene ploče Mojsije. Isti taj Isus Krist je na početku rekao neka bude svjetlost. Isti taj Isus Krist je na početku stvorio nebo i zemlju. Isti taj Isus Krist je rekao načinimo čovjeka na svoju sliku sebi slično. Isti taj Krist u knjizi Otkrivenja u 1. poglavu kaže ja sam alfa i omega, prvi i posljednji. Onaj koji jest, koji bijaše i koji će doći. Isti taj Isus Krist. I zamislite te ljubavi. Isus je na križu, pokidan je, meso otpada s njega, on se uspinjeno, onaj ekser, da dođe do daha, da može reći nešto. I onda kaže, oče,
oprosti mi, ne znam što će. Pazite tu ljubav. I kaže da je on služio nama, ljudima, sve do smrti na križu. I zapazite još veću ljubav. Isus uzlazi gore, sjeda na prijestolje vladavine i znate što se događa? Još uvijek nam nastavlja služiti. Kome? Nam. Danas nas ima, sutra nas nema. Danas ja mogu tebi, brate, doći reći, super, ti si moj brat, ja te poštujem, ja te volim. Sutra na ulici pored tebe prolazi film, te prvi glavu tebe. Hoće li to Isus napraviti? Ne. Zašto Isus to neće napraviti? Zato što nas ljubi. Da li je Bog i Bog gnjeva? Je. Da li je Bog i Bog ljubomora? Je. Ali sav svoj gnjev, Bog je sručio na Isusa na križu. E sada, pitate se, kako je to moguće da je Isus Bog, a on govori Otac moj? Vrlo jednostavno. Nema tri Boga. Prvi svećenik, bilo tko na ovom svijetu, ako mi uzme Bibliju, neka uzme svoju onu tamo Bibliju iz župe, neka mi otvori, neka mi pokaže gdje piše Sveto Trojstvo. Neka mi pokaže gdje piše Sveto Trojstvo. Apostol Pavao kaže, ne idete preko onog što je pisano. Ne idete preko onog što je pisano. Knjizi Otkrivenja na zadnjoj strani kaže, tko što od ove knjige oduzme, bit ćemo oduzeto, a napravo na novi grad, ne novi život, a tko što nadoda, bit ćemo dodano opisano zla u ovoj knjizi. Ne idete preko onog što je pisano. Nek mi jedan pokaže gdje piše Sveto Trojstvo. A ja ću vam pokazati gdje piše Bog Otac, Bog Sin, povezani jednim te istim duhom svojim. U početku Bog stvori nebo i zemlju. Zemlja bijaše pusta i prazna i duh Božji koji bio na vodama. U Novom Zavjetu čujemo duh Krista. Zato nije jedan te isti duh. Za nijedan te isti duh. A sad se idemo ovako. Kada je Isus sjedio na zdencu i razgovarao sa Samarijankom, što je rekao Samarijanki? Bog je duh. I oni koji će se klanjati, pravi klanjaoci, bit će u duhu i istini. Bog je duh. A pazite ovo. Isus kaže, možete pohuliti protiv Oca. Bit će vam oprošteno. Možete pohuliti protiv Sina i to će vam biti oprošteno. Ali ko pohuli na Duha Svetoga, neće mu biti oprošteno ni na ovom ni na onom svijetu. Što mislite zašto je to rečeno? Ko je zapravo Bog? Duh Sveti. Jer ni Otac ni Sin bez Duha Svetoga ne mogu ništa. Jer ni Otac ni Sin bez Duha Svetoga ne mogu ništa. Jer i on, jedan i drugi su povezani jednim te istim duhom. I njih dvoje su jedno. Jer Bog je jedan. Nema to jedno, jel tako? Slava Bogu na tom. Slava Bogu na tom. Zato kada gledamo činjenice, da će ljudi uvijek tražiti izlike, umoran sam, spava mi se, boli me glava, ja ne mogu, čekam goste, pozvali su me moji. Zamislite jednu situaciju. Pozovu vas roditelji na ručak. Obiteljsko okupljanje. A u istom momentu dobiti informaciju da neki brat ili sestra su potrebi. I da im je teško. I da im treba nečija pomoć. Što ćete učiniti? Velika većina će reći, sorry brate, nemoj se ljutiti, ali pozvali su me moji na ručak. Razumijete sad? Koji tvoj? Ja ne kažem se trebamo odvajati, ne, dapače. Ne treba rušiti mostove. Te mostove treba još više graditi prema svoje familije i učvršćivati. Zašto treba graditi te mostove i učvršćivati? Iz jednog osnovnog razloga. A taj je da i oni upoznaju Isusa Krista u pravo istinu. Ovo što ja sad ovdje radim, i ono što radim vani po ulici, i ono što vi radite po vani po ulici, to bi trebali oni koji sebe predstavljaju Božim slugama, to bi trebali raditi. To bi trebali raditi. A ne izvlačiti vam novci iz čega. Znate, crkva se mora bogatiti.
službenici moraju voziti dobre auto. Ima 7 vrsta jela. Nositi mantije od najfinije tkanine. Ovo što vidite na meni, ovo košta 40 kuna, ove patike koštaju 100 kuna, ova majica je poklonjena, a majica ispod ove majice isto također poklonjena. A čarape na nogama koje imam, braćo i sestre, su čarape koje imaju ruke. I to nosim po 2 čarape, jer imaju ruke. I ja sam sretan. Ja sam sretan. Ja sam sretan sad. I neću se busati. Ja sam ovo, ja sam ono. I zato se danas pitam. Ko su vaša majka? Ko je vaš otac? Ko su vaša braća? Ko su vaše sestre? Zašto je bitno ovo? Pazite, Isus hoda 3,5 godine sa svojim učenicima. Mnoštvo naroda dolazi i mnoštvo naroda ga sluša. Čak i nahranio. 2 puta čujemo po 5, po 4.000 ljudi, ne računajući žene i djecu. Znači koliko je žene i djece bilo? Jel tako? Ali se sa svojim učenicima povlačio u osamu, isto na ovakav način, da bi se oni napunili riječi, da bi mogli dalje vaniti. Da bi mogli dalje vaniti. Ovdje ne mora nitko ništa raditi ako ne želi. Ovdje ne mora nitko biti ako to ne želi. Ovdje ste zato što to želi. Ja ovo ne radim zato što ja želim. Šta mislite da meni se svaki dan dolazi vamo, raditi, pripremati, sređivati. Pogledajte koliko tu posla je. A ja to želim. Znate li zašto što želim? Zato što sam bio lopov, bio sam kriminalac, bio sam pljačkaroš, bio sam zatvorenik, odrastao sam po domovima. Kad sam imao 10 godina, kopao sam po kantama za smeće da bi mogao preživjeti. Ispričat ću vam jednu priču, imao sam nekih 10-11 godina. Nisam imao šta jesti, bila je kanta, kontejner, onako poluotvoren, vidio sam naranđu unutra. Pola naranđe je bilo trulo, ja sam uzeo, pogledao, jer neko vidi, uzeo tu naranđu i otesao ono trulo, skinio i pojeo naranđu i sam bio gladan. Bog mi je danas dao da imam kuću, da imam obitelj, da imam ženu, da imam djecu, da imam šta obući, da imam šta pojesti, da imam gdje leći. I zapazite još jednu bitnu stvar. Oprostio mi sve što sam učinio krivo. I još nešto što ću vam reći. Nešto što je najbitnije za sve vas. Čak prijatelji i za tebe. Bog te oprostio sav greh. Bog te oprostio sav greh. Bog te oprostio sav greh. I oni koji gledaju ovo i koji slušaju ovo, Bog je i vama oprostio sav greh. Da li vi znate da mi Bogu više ništa nismo dužni? Nismo mu dužni što je crno pod nogu. A znate li zašto? Jer je Isus na križu platio cijenu. I to mi daje još veću radost da idem i da radim za njega. Mi nismo sluge Bože, mi smo njegova ljubljena djeca. Ima li ovdje neko djecu? Imate vi djecu? Ja. Znači imamo samo ja i moja supruga djeca. I brat Marij na kraju doći. Moje djeca meni nisu sluge. I ja svoju djecu nikada neću gledati kao sluge, nego kao ljubljenu svoju djecu. Ja ću ih darivati iz ljubavi, ne očekujući ništa od njih za uzvrat. Ali ta djeca će iz radosti, iz dragosti doći i reći, oče, jel ti treba šta? Jer ti možemo kako pomoći. To je ona radost. Kada ti djetetu pokažeš da ti to dijete nije ništa dužno. Da ti slobodno može pristupiti. Ja i brat Goran smo neki dan nešto pričali. Ja bih to volio naglasiti. Upravo radi interneta i radi YouTube-a, što će to ići na internet. Mnogi danas govore kako mi trebamo sada, da bude jasno. Ja ne govorim protiv Marije. Marija, žena koja je rodila Isusa, je moja sestra. Moja sestra, vaša sestra. Ništa drugčija žena od vas dvije. Ništa drugčija. I od one žene koja će ovo gledati. Nije drugčija. Jedina razlika je u tome što je Isus odlučio kroz nju se utjeloviti na zemlju. Jer je bila Josipova zaručnica. Mogla je biti neka druga Josipova zaručnica. A u ovom slučaju bila je Marija Josipova zaručnica. I trebamo se
zagovarati kod Marije da ona posjeduje kod nas za Isusa. A pogledajmo sada što pismo kaže, šta se događa ljudima koji preko majke idu do sina, idu do kralja. I to imamo u Starom Zavjetu, u knjizi prva knjiga Kraljevima, od drugog poglavlja. Tako je. Pazite ovo, Adonija sin Hagetin dođe Bet Šebi, majci Salamonovoj. Znači majci Salamonovoj. Salomon je kralj koji je postavljen za kralja, ustoličen Davidov nasljednik. I pada ničice pred njom, pazite, on je pao, pred njom je pao, poklonio joj se. Što nije uopće smio se to učiniti. Pokloniti joj se. I ona ga upita, je li miroljubiv tvoj dolazak? On odgovori, jest, miroljubiv je. I nastavi. Imam ti nešto reći? Ona reče, govori. Tada će on, znaš i sama da je kraljevstvo pripadalo meni i da je sav Izrael očekivao da ću ja biti kralj. Da je kraljevstvo pripadalo kome? Kome je kraljevstvo treba? Ko je bio prvi do Boga gore? Ko je bio stvoren na svu ljepotu? Lucifer. Nažalost. Koji se odmetnuo i koji je pao od Boga. Današnji Sotona, kralj laži. Ali mi je kraljevstvo izmaklo i pripalo je mome bratu, jer mu ga je Jahve namijenio. Ja te sada samo jedno molim, nemoj me odbiti. Ona reče, govori, a on nastavi. Reci, molim te kralju Salomonu, jer tebe neće odbiti. Ovdje mislio da Salomon neće mu odbiti svoju majku. Ko je njegova majka? On je kralj. Pa ne on podložan svojoj majci. On je kralj, on vlada, ne njegova majka. I ona je podanik u tom kraljevstvu. Kao i Adonija. Iako ima svoje počasno mjesto, ali ona je podanik. I najbrzo glava može otići s ramena. Jer tebe neće odbiti. Neka mi dade za ženu Abišagu Šumanku. A Bet Šeba odgovori, dobro, govorit ću kralju o tebi. Pazite, ovdje ona nije rekla govorit ću sinu o tebi. Nego govorit ću kralju o tebi. Kada dakle uđe Bet Šeba kralju Salomonu, on govori o Adoniji, ustade kralj, pođe joj susret, pokloni se pred njom, zatim sjede na svoje prijestolje i zapovjedi da te namjestiše sjedalicu, pazite ovo, za kraljicu majku. Za kraljicu majku. Zašto se poklonio pred njom? Nije samo poklonio pred njom zato što je ona kraljica. Zato što je ona majka koja je rodila. Znate što ću vam reći? Isusa Marija je rodila tijelo. Nije rodila Boga. Tijelo rađa tijelo, duh rađa duh. Marija nije mogla roditi Boga. Ona je mogla samo roditi tijelo. A ono što je bilo u tom tijelu, tjelovljeno, to je bio Bog. Ona nije mogla roditi Boga. Kaže ovako. Kraljicu majku. I ona mu sjede s desne strane. Tada mu reče, nešto bih zaiskala od tebe, nemoj me odbiti. Kralj odgovori, traži majko, jer te neću odbiti. Ona nastavi, neka se dade Abišaga Šumanka tvome bratu Adoniji za ženu. Kralj Salomon odgovori i reče svojoj majci, zašto tražiš Abišagu Šumanku za Adoniju? Traži odmah i kraljevstvo za njega. Traži odmah kraljevstvo za njega. Jer on je moj stari brat, a uz njega je svećenik Ebjatar i Joab, sin Servin. Tada se kralj Salomon zakle Jahov. Neka mi Bog učini ovo zlo i neka mi doda drugo, ako Adonija nije to izrekao danas po cijenu svoga života. Po cijenu svoga života. Živoga mi Jahve koji me potvrdio i posadio na prijestolje oca moga Davida i koji mi je dao dom kako je obećao. Još danas će Adonija umrijeti. Pazite ovo. Na koga se on pozvao? Koga je tražio za posrednika?
Ajde. Jel' tako? Šta se dogodilo poslije tog posredništva? Izgubio glavu. Jel' tako? Pa što ljudi zamišljaju da će Isus, koji je kralj nad kraljevima, gospodar nad gospodarima, stvoritelj zvijezda i neba, svega vidljivoga i nevidljivoga, Jahve nad vojskama, ja jesam onaj koji jesam, drugog Boga osim mene nema, dozvoliti jednoj Mariji da se on njoj pokloni i da izvrši ono što ona tražila. Ko je ona? Ko su ljudi ti koji će preko nje ići tražiti svoje spasenje i svoje milosti? A Isus kaže, otvoreno je put prijestolju milosti. Samo dođi, zatvori se u svoju sobu i pomoli se. Ja sam tu. Ja vam evo šaljem drugog branitelja, Duha Svetoga, koji ostaje s vama zauvijek. Znači, sam Bog je s nama koji ostaje zauvijek. Sam Bog. I s nama zauvijek. I koga će onda mi tražiti za zagovor? Novi Zavjeta kaže da je samo jedan zagovornik. Ovdje svi znate matematiku, jel da? I oni koji će pratiti ovu službu znaju matematiku, da je jedan, jel tako? Nije 2, 3, 5 ili 7. Samo jedan zagovornik. A to je Isus Hrist. Koji dade samoga sebe za nas. I jednoga dana svi ćemo stati pred tog Isusa. Neće biti mojih kumova pored mene. Neće biti mojih roditelja pored mene. Neće stajati Marija, neće stajati sveci, neće stajati anđeli. Stajat ću samca i položiti račun za svoj život. Ili će biti dobri vjerni valjani slugo, uđi u veselje gospodara svoga, ili će biti odlazi od mene nepoznat. Ali znaš, Isus, ja sam išao svaki nedjelju u crkvu, išao sam na misu, imam sve sakramente, bio sam dobar čovjek, nikoga nisam ukrao, nikoga nisam opljačkao, nikoga nisam slagao, činio sam dobra djela. A Isus samo će jedno pitanje postaviti. Gdje je moja riječ bila u svemu tomu? Znači vam na primjer. Isusu dolazi mladić i kaže, učitelju, što mi treba raditi, što mi treba činiti da zadobim kraljevstvo Božje? Da zadobim život vječni. Isus mu kaže, vrši što piše u zakonu. Ne ubij, ne okradi, poštuj oca i majku i svjedoči lažno. Mladić mu kaže, jupi, pa to sve činimo od rane mladosti. A Isus mu kaže, još ti jedno nedostaje. Uzmi svo svoje bogatstvo koje imaš, sve, raspodaj, daj siromasima i slijedi me. I on tužano krene se i ode. Znate li zašto? Jer je bio jako bogat čovjek. I to bogatstvo mu je bilo Bog. On je prekršio prvu zapovjed. Prekršio je prvu zapovjed. I onda Isusu dolaze i kaže, učitelju, si došao ukinut zakon? Kaže, ne, ja nisam došao ukinut zakon. Ja sam došao ispuniti zakon. Zato je zašto? Jer ga vi niste mogli ispuniti. Jer vam je nemoguće da ispunite zakon. Zakon je služba koja ubija. Zakon je služba koja ubija. Imat ćemo idući put ćemo imati govor upravo o tome, kada je Mojsije donio kamene ploče sa zakonom i kada je Duh Sveti 50. dan se spustio na 120 učenika i kada je apostol Petar nadahnut Duhom Svetim to govorio. Šta se dogodilo? Ovdje je 3000 ljudi izgubilo život kada je zakon donesen, a ovdje je 3000 ljudi dobilo život kada je neuspješno. Da li je jasno sada šta? Znači, koliko se vi zapravo za Boga želite dati? Koliko vi vjerujete da vam je Bog oprostio sve tu? Pazite jednu stvar. Ispričat ću vam jednu priču. Priča je jako dobra. Zašto vam želim ispričati tu priču? Pogotovo evo, zato što je tu čovjek koji prvi put je na jednom ovako nečemu, pa da ne misli da smo neka sekta, da smo nešto. U Zagrebu, naime, ja sam bio u jednoj zajednici gdje smo išli svjedočiti, znači propovedati ljudima na Trg Bana Jelačića i naišao jedan moj prijatelj, kojeg nisam vidio nekoliko godina. O, Bog, kako si, šta imao, ovo, ono, ajmo ćemo popiti piće, ono ima jedna uličica Kalčića od tog Trga Bana Jelačića, može.
Sjeli smo vani na terasu, on je naručio 3 deci točenog piva, ja sam naručio 2 deci točenog piva. I znate li šta mi je taj čovjek rekao? On je u 1:30 ujutro zazvao Isusa Krista u svoj život. Znate šta mi je rekao? Gledao sam šta ćeš popiti, jesi sektaš ili šta? Zašto ne mi popiti pivo? Zašto ujutro kad se ustanem, kad pijem kavu sa svojom ženom, zašto ne bi popio štampricu rakije? Zbog čega? Zbog čega ću dozvoliti da me još uvijek zarobljavaju u zakon? Ne takni, ne diraj, ne kušaj, kad je sve stvoreno nad uporabom nestane, sve ne koristi. Heroin neću uzeti, kokain neću uzeti, ekstazi neću uzeti, to uništava živote. Ako ću popiti čašicu 2 rakijice, pa neću popiti litru rakije. Je li tako? Ako ću popiti pivo 2, pa neću popiti gajno pivo. Ako ću popiti 2-3 deci vina, pa neću popiti par litara vina. Ali nismo sekta. Živimo slobodno, ljudi. Znači ujutro kad se ustane, kad se umijete, kad dođete k sebi, popijete kavu, rakijicu, šta već, kad izađete van, dobro jutro, kako je ovo, ono, živite slobodno. Nemojte dozvoliti da vas neko opterećuje. Nemojte dozvoliti da vas neko opterećuje zakonima. Ne smiješ ovo, ne smiješ ovo. Vi vjerojatno volite isto nekad rakijicu popiti. Jel' tako? Pivo, vino, sok. Ne, ništa nije isto. Ništa od toga. Slava Bogu da na toga. Onda je to super. Meni je rečeno da šutim i slušam. Haha, evo ovako, jedna stvar. Prva stvar ovdje, mi želimo da pričamo. Da budete slobodni, da budete opušteni, da istresete ono što imate na srcu, što želite iznijeti. Znači ovdje su slobodni ljudi, nisam ja iznad vas. Prvi put sam tu, pomalo. Pomalo, polako. Ali vam, zašto ovo govorim? Zato što želim da se zna i te emisije koje će ići, znači ove službe na YouTube, internet, da ljudi znaju da nismo Jehovini svjedoci, da nismo mormoni, da nismo pentakostalci, da nismo baptisti, da nismo luterani. Znači nismo zajednica koja je sekta, koja je zatvorena i samo mi i samo mi. I ako ti nisi tu, ti nisi Kristo. To je laž. Evo ga, ljudi vani koji hodaju mogu biti Kristovi sljedbenici. Ljudi koji su u Americi, koji su u Japanu, u Kini, u Africi, gdje god se nađu, da moraju baš biti tu da budu Kristovi sljedbenici. Ne moraju, Bože moj. Svaki koji zazove ime Gospodine spasit će se. Svaki. Svaki. Znate li koliko je muslimana prešlo na kršćanstvo? Ajde. Ovo je kuća čovjeka koji je musliman. I kojeg jako to interesira. O čemu se tu radi? Nemamo kipova, nemamo križeva, nemamo raspela, nemamo slika. Vjerujemo u jednoga Boga. Pa šta je ovo? A nismo muslimani, kršćani smo. Slijedimo nauke Isusa Krista. Slava Bogu na tome. Slava Bogu na tome. Ajmo se pomoliti još jedan. O, slava ti Bože. Hvala ti, Oče. Hvala ti za tvoje riječi. Hvala ti da možemo slobodno tebe pristupiti ovdje prijestolju milosti. Hvala ti što možemo neopterećeni teretom hodati kroz ovaj svijet. Hvala ti što možemo se svaki dan radovati i svaki dan veseliti. Hvala ti što se ničemu ne moramo brinuti. Ti se brine za sve. Mi sa naše samo da hodamo kroz ovaj život, da obavljamo svoje zadatke koje imamo, a ti radiš ono što je najbolje za nas. Hvala ti, Isuse, što iako sjediš na svojem prijestolju slave, ti nam i dalje služiš. I hvala ti što možemo mi tebi služiti. Neka je blagoslovljeno tvoje ime u svu vječnost. Hvala ti, Oče, u Isusovo ime. Amen. Amen. Slava Bogu. Bože blagoslov, braće i sestre. Sad se malo družite, pričajte, imate malo soka.